Finale sezone Eurocupa Formule Renault 2.0 održano je na stazi Jerez u Španjolskoj, a sastojalo se od čak tri utrke. U Jerezu je bio i hrvatski predstavnik u tom natjecanju, samoborac Martin Kodrić, te tražio novi dobar rezultat nakon jako dobrih nastupa u posljednje vrijeme. Podsjetimo, na Nürburgringu je sredinom rujna osvojio drugo mjesto, što je ujedno i Martinov najbolji rezultat u ovom natjecanju. Vikend u Jerezu nije počeo najbolje, jer u kvalifikacijama za prvu utrku Martin je sa svojim timom donio pogrešnu stratešku odluku i na stazu izašao prekasno. Njegov brzi krug poremetila je kiša i osigurao si je tek 18. startnu poziciju. No, utrka je za Hrvata bila jako dobra i na stazi je zaradio čak 10 pozicija. Osvojio je 8. mjesto i 4 boda. Pobjednik utrke bio je Jack Aitken iz Velike Britanije, pratili su ga Kevin Jörg i Ignacio D'Agosto. U drugu utrku Kodrić je kretao s tek 22. pozicije, ali niti toga nije obeshrabrilo i ponovno je pronašao put do pozicija koje donose bodove. Odlično se probijao kroz poredak i ciljem prošao kao deveti, samo 7 sekundi iza pobjednika, a to je ponovno bio Aitken. D'Agosto je bio drugi, a Ben Barnicot treći. Niti kvalifikacije za treću utrku Martinu nisu donijele sreću, pa je imao 20. startnu poziciju. Srećom, u utrkama je sve funkcioniralo daleko bolje, pa je mladi samoborac i u trećoj utrci osvojio bodove. Bio je još jednom deveti. Pobjednik treće utrke bio je Barnicot, drugoplasirani Antoine Hubert, a treće plasirani D'Agosto, koji je tako sve utrke završio na pobjedničkom postolju. Kad se podvuče crta, naslov prvaka u Eurocupu Formule Renault 2.0 za 2015. osvojio je Jack Aitken, a Martin Kodrić s 47 osvojenih bodova zauzeo je vrlo dobro 11. mjesto u ukupnom poretku. Na drugi dio sezone Kodrić može biti izuzetno ponosan, a drugo mjesto s Nürburgringa apsolutno će ostati upamćeno kao veliki rezultat za Martina i hrvatski automobilizam.